Hvala ti lijepa na ovim željama, Sanja. Preporučam ti da ako želiš, možeš doći do Jaruna i probati se okupati. Ono što sam saznao je da je temperatura vode 21 stupanj, a vanjska 12, pa bi možda bilo preporučljivije ostati u samoj vodi nego izlaziti van. Jedna najava za danas, Centar za kulturu Podsused organizira, odnosno jednu projekciju filma Priprema za danas. Riječ je o filmu o Draženu Petroviću. Inače, riječ je o ciklusu filmova kojim se kroz dokumentarce predstavljaju poznati Hrvati. Početak je u 18:30, a ulaz je besplatan. A sutra u osnovnoj školi Frana Galovića u Zagrebu, u suradnji sa Hrvatskim liječničkim zborom, organizira se biciklijada pod nazivom Dugave pedaliraju. Tom biciklijadom pokušat će se apelirati na grad Zagreb da malo poveća broj biciklističkih staza i time poveća i sigurnost djece i odraslih u prometu. Zašto smo na Jarunu? Zna moja jutrošnja sugovornica Ana Kurnik. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Velika akcija, jedna velika obljetnica, 10 godina spasilačke službe i onda akcija koju ćete organizirati sutra po ovom ugodnom vremenu. Čarobno jutro ste rekli i danas, tako će biti vjerojatno i sutra. Da, ne znam zašto sam se sjetila Nine Badrić ujutro, ali stvarno je čarobno jutro, ali bože moj, vježba ide. Znači, povod je 10. obljetnica rada spasilačke službe grada Zagreba. Tu smo krenuli prije 10 godina i tu ćemo obilježiti 10. godišnjicu. Moram priznati da ovo je u organizaciji spasilačke Rijedu dan iz Zagreba, ali kao suorganizatori tu su naša ustanova upravljanja sportskim objektima, Ured za upravljanje hitnim situacijama i Veleučilište Velika Gorica. Vi ste znali organizirati ovakve akcije, a ove godine, sutra, dakle s početkom u 10:30, puno toga, 4 programa koje ćete predstaviti. O čemu se radi? Pa radi se o 4 različita scenarija, malo zahtjevnije nego što inače izvodimo. Pred početak svake sezone izvedemo neku simulaciju, ali ove godine smo odlučili upravo zato što imamo jednu okruglu obljetnicu. Pa ćemo izvesti nekakve realne situacije koje su stvarno, ja ne kažem, u 90% slučaja možda se neće dogoditi. Ali evo recimo jedna od scenarija je auto u vodi. Prije 3 godine smo imali upravo takvu situaciju da je auto upao u vodu. Tada bez vozača? Bez vozača, ali skoro bio je on. Ali ove godine smo se odlučili ipak staviti i vozači, suvozače u auto, pa ćemo rješavati tu situaciju. Drugi scenarij nam je skok s mosta, što je klasika, standardna situacija s kojima se suočavamo svake godine. Tu apeliram na srednjoškolce da to ne rade, ali na svakom mostu piše da je zabranjeno skakanje s mosta, pa ćemo vidjeti što se može dogoditi kad se skoči s mosta. Treća situacija je sudarskog katamarana i osmerca, što je bilo slučajeva ne baš direktnih sudara, ali bilo je onako skoro, jer uvijek imate velika natjecanja i na velikim natjecanjima se može svašta dogoditi. Četvrti slučaj, eto, moram priznati da ćemo malo zapaliti i dignuti u zrak Merkija našeg stroja za izmuljivanje, pa ćemo vidjeti kako ćemo tu situaciju riješiti. Uz vašu službu u akciji će sudjelovati GSS-ovci, ste rekli ko još? Ne, GSS će doći popratiti ovu cijelu vježbu, ali vatrogasna zajednica grada Zagreba, imat ćemo hitnu, imat ćemo policiju, znači jedna koordinacija sa svim službom, jer u krajnjem slučaju to je isto jako važno, jer kad čovjek izvučete iz vode, ako nemate hitnu medicinsku pomoć, znači hitnu koja će doći i odvesti tog čovjeka, niste napravili ništa. Možete mu pružiti neodgodivu pomoć, međutim, ako hitna ne dođe, opet nemate. I ono kad smo imali auto u vodi, naravno tko izvlačio auto iz vode? Vatrogasci. Hvala vam lijepo, želim vam lijepo vrijeme da barem malo zatopli za sve one koji će sudjelovati u akciji. Poziv svima da dođu na Jarun. Apsolutno, zato što nakon te pokazne vježbe koja će biti vrlo dinamična i atraktivna, imamo još razno raznih događanja vezano za prvu pomoć, vezano za interakciju sa ljudima, nek dođu, nek malo probaju, nek vježbaju i bočne položaje. Znači, kad ste zadnji put se susreli s prvom pomoći? Vjerojatno u autoškoli. Pa dođite svi, apsolutno, nema veze kako će biti vrijeme, vježba ide, događanje ide. I prije svega, prije nego što dolazite na bilo koje kupalište u Republici Hrvatskoj, pametno glavu, nemojte raditi gluposti. Apsolutno, apsolutno. Pročitajte si plažni red i poštujte ta pravila. Hvala vam lijepa. Evo, toliko od nas za ovo uključenje. Vidimo se nešto kasnije. A Ognjen, samo još pitanje, koja je omiljena serija gospođe Kunštek i koji je omiljeni glumac? Omiljena serija i omiljeni glumac. Pretpostavljam da je Davor Meštrović mislio da ćete sad reći Baywatch, ali vjerojatno da neće biti to. Čekajte da razmislim. Ali s obzirom da radimo u spasilačkoj službi, sad bi trebala reći po defaultu Mitch Buchanan. Ne, na Jarunu ima puno drugih Mitcha Buchanana, pa dođite pogledajte Mitcheve naše. Davor, čuo si. Dakle, nije Mitch kako god, ima i boljih komada, kako muških, tako i ženskih ode na Jarunu. Mlađi. Pozdrav!
Dobro jutro, nismo u hangaru, nego smo ispred hangara, malo smo se sklonili s kiše, kako bi za sutra najavili jednu humanitarnu akciju i koncert. Udruga Neuron, naime, organizira akciju koja počinje sutra u 11.30, traje sve dana večer, puno je događanja. Više zna predsjednica udruge, gospođa Slavica Horva. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Vi ste inače udruga koja okuplja oboljele od ALS-a. ALS je jedna opaka bolest, o čemu se radi i koliko udruzi imate članova? To je izrazito opasna, opaka bolest, smrtonosna, nažalost nema ni lijeka. Oboljenima bez neke najave, bez simptoma, najednom su bolesni, odumiranju cijelo tijelo, svi mišići, svi živci cijeloga tijela. Nažalost, i evo i mi sad kad pričamo, i to su mišići, i ti mišići odlaze, tako da su oni ostanu paralizirani i bez mogućnosti komunikacije. Vaš je sin obolio kad je imao 18 godina, da. Rekli ste u svega 10 dana bolest je toliko progresivna da od jednog zdravog mladića je danas nepokretan. Naravno, on je, eto, nažalost, mlad i kao takav, naravno, bolest je bila još progresivnija, još progresivnija. Inače, vijek tih pacijenata 3 do 5 godina. To je prosjek. Sutra ovdje na Jarunu, veliko događanje, što će sve biti ovdje, koga se pozivate? Pa veliko je događanje, upravo to mi smo akciju nazvali bukom motora protiv tišine ALS-a. Znači, eto, naš vapaj za sve te oboljale koji nam ne mogu reći čak ni hvala. Koji ne mogu, eto, bez obzira ako i kiša pada, ne mogu ni kišobran držati. Da njim kažemo da nisu sami, da stojimo uz njih, da pokušamo da oni dobiju svoje komunikatore, da nisu zarobljeni u svom tijelu, da mogu progovoriti. Cilj je skupiti 20 komunikatora, softver je udruga kupila, softver je također izuzetno skup, ali ste ga osigurali. Komunikatori su neophodno potrebni svima onima koji imaju ALS da bi komunicirali sa svijetom. Naravno, da bi komunicirali, da bi izrazili svoje želje, potrebe, uostalom da mogu ostvariti svoja prava. Kao pacijent, znate, mi imamo pravo odluke da li još hoćemo ili ne želimo neku pretragu. Oni ne mogu izgovoriti to. A nećemo uopće govoriti šta to znači u obitelji kad je tata ili mama kad imaju ALS i ne mogu komunicirati ni sa svojim djecom, ni sa supružnikom. To možete misliti koje što je emocije. Jedan od onih koji će sutra nastupiti na koncertu je gospodin Valter Neugebauer. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala. Uključili ste se u akciju ne samo vi, nego i brojni drugi rokeri. Udruga Zagrebački rokera, čiji sam ja predsjednik, kada me gospođa Horvat nazvala i ispričala mi o čemu se radi, evo sad mi suze idu, moram reći. Ja sam apsolutno rekao, mi smo tu, mi smo u igri. Onda sam nazivao moje drage kolege, ja mislim da je bilo dulje vremena, bilo bi puno više bendova, ali ja ću naravno nabrojiti kolege koji su se odazvali, to je Dampo Dražen Šolc sa svojim bendom We Don't Heaven. Tu su onda mladi bendovi kao Proleter, kao Lemon Tree, kao The Late, zatim prekaljeni rockeri Twins Rock sa Sređenom Jugom, zatim jedna mlada dama sa svojim bendom LOA koja bi danas mogla pjevati u Las Vegasu bez problema, a na kraju, evo, kao što sam rekao, moja malenkost, grupa Cadillac i naši dragi gosti Boris Barbova Barović, Kaubeka Rajka i Country Boogie iz bivše Plave trave Zaborava. Znači, dođite. Ne, kiša, malo na vrijeme, možemo malo dugođa i cijeli dan i koncert. Postoje kiša, brani, postoje sve, to se treba podržati. To je jedinstva prilika pokazati veliko srce. I ja sam siguran da će i gospodin gradonačelnik Milan Bandić tu akciju podržati, jer on za takove stvari ima sluha. Ja sam siguran da će on biti u prvim redovima i dati svoj obavez. Hvala vam lijepa. Još je jedan sudionik sutrašnjeg događanja ovdje s nama, Martin Vugrinec. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, neki od vas možda ne znaju, ali ja sam učenik prvog razreda gimnazije, ali ja nastupam na svjetskom prvenstvu u motociklizmu. Evo, izrazito mi je zadovoljstvo biti danas dio ove akcije, jer ja prije svega znam koliko znači pomoć malih ljudi je kad institucije zakaže, jer mi evo baš skupljamo za motor, za natjecanje i znam da je pomoć malih ljudi i svi imamo velike volje. Svaka čast na tvojoj potpori. Vodiš ovakve motore, rekao si mi nedavno da si na grobniku bio. Pa da, evo, moram stalno trenirati, vozim dosta velike motore, vozim od 3. godine i ne znam, stalno su padovi, tako da dosta opasan sport.
Želim ti svu sreću sutra na sudjelovanju u novoj akciji, svaka čast na potpori. Možemo za kraj čuti malo buku ovog tvog motora. Još jednom, dakle, gospođo Horvat, bukom motora protiv tičine ALS-a sutra na Jarunu od 11 pa nadalje sve do na večer do 22 sata. Naravno. Mi smo od 17. Evo, da. Čuli ste i čut ćemo na kraju. Dakle, bukom motora, dođite, podržite ovu akciju sutra na Jarunu. Neka vas vrijeme ne obeshrabri. Toliko od nas.